Pećanju smo to proučili. Vijeće će polagati samo predstavnici civilne vlasti. Nakon Svete mise, nakon vatroskog himne, svi ćete drugi moći položiti i zapaliti svijeću na grobnicu. Kada je križni put i polaganje vijenaca gotovo, formirat će se procesija u 17 sati. Zvonit će jedno kratko vrijeme zvona, pjevat ćemo marijanske pjesme i krenut ćemo procesijom već standardno do oltara. Ovdje gdje ćemo točno započeti svetu misu koju ovu godinu, tako znamo, predvodi pomoćni biskup zagrebački monsinjor Ivan Šaško. Već je to ustaljeno da su varjakci ovdje sa meni lijeve, vama dolje s desne strane. Lijepo bih molio, imajte razumijevanja, ove 4 klupe naprijed moraju biti prazne. To su za uzvanike prema našim ugovorima sa Svetom stolicom i državom. Svim predstavnicima civilne vlasti moraju se osigurati mjesta kad dolaze na takvo nekakvo slavlje, spomen slavlje. Pa zato vas molim, imajte zato i razumijevanje. Vjerujem da će biti lijepo vrijeme, da ćemo moći obaviti ovu svetu misu u pobožnosti i u mislima zaista s onima za koje nas je evo danas i Gospodin pozvao da budemo ovdje i najvećom hvalom koju možemo reći za svoje pokojne, to je svetom misom, sjetimo se njih i za njih pomolimo. Sada ću moliti prečasnog dekana Tomicu i ostale svećenike da evo krenu od prve postaje i poći ćemo križni put. Pojedine župe, udruge koje su stigle, a nisu mi se javile, nek mi se prijave da znamo barem približan broj koji je ovdje nazočan. Hvala vam lijepo, pođimo na križni put. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine Isuse Kriste, sabrali smo se na pobožnost Tvoga križnoga puta. Molimo da razmatrajući Tvoju muku, svi mi strpljivo i s ljubavlju nosimo sve križeve svojega života. Želimo također pomoliti se za sve mučeničke žrtve koje su u svibnju i lipnju 1945. godine ovdje i na mnogim drugim mjestima Hrvatske poginuli. Mnogi od njih često posve nevini, vraćajući se iz Blajburga s nadom skorih zagrljaja svojim kućama.
Ti si, Gospodine, čvrsto se nadamo, primio u svoj raj, u vječni život. Na tvom križnom putu, Isuse, pratila te je tvoja majka Marija. Ona je zaista na jedinstven način osjećala boli tvoga ranjenoga srca i svu snagu tvoga križa i tvoje smrti. Neka nam ona razžali srca na spomen svih mučenih i pobijenih hrvatskih žrtava i neka nam ona bude živa nada da si ih ti, Isuse, primio u svoj raj. A nama daj da naš posljednji poljubac na ovome svijetu bude prvi i vječni naš čas u blaženoj vječnosti. Amen. Prva postaja, Pilat osuđuje Isusa na smrt. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Gospodin Isus, najneviniji od svih ljudi, sama nevinost, osuđen je na križ od glavara židovskih i od predstavnika okupatorske rimske vlasti. A svjetina je vikala, raspni ga, raspni. Upitao ga je onog jutra na veliki petak veliki svećenik: zaklinjem te živim Bogom, jesi li ti Krist, sin Boga živoga? Isus mu kratko odgovori: jesam. Veliki svećenik na to razrije svoje haljine, proglašavajući to hulom. A Isus je zaista bio Krist, pomazanik, sin Božji. Potom ga i Pilat upita: jesi li ti doista židovski kralj? Isus potvrdi, ali s primjedbom: kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. Svjetina pak ništa nije pitala, samo je vikala: raspni ga, raspni. Gospodine Isuse Kriste, častimo te ovdje u Maceljskoj šumi i blagoslivljamo te. Častimo te i slavimo kao Sina Božjega i pravog čovjeka i kao svoga kralja. Blagoslivljamo te po tvome preteškom križu, što su ga ovdje u Maceljskoj šumi ponijeli s tobom toliki naši ljudi. Daj da im taj križ bude na vječno spasenje, a nama životni uzor da svoj križ ustrajno s tobom i za tobom i u ovom životu nosimo. Po križu u muci svoje oslobodi nas, Gospodine. Po križu i zapuštenosti svojoj oslobodi nas, Gospodine. Po prekorgoj smrti svojoj oslobodi nas, Gospodine. Smiluj nam se, Gospodine. Druga postaja. Isus uzima na se križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Pilat je onoga jutra od straha da ne bude tužen Cezaru Rim rekao osudu: ići ćeš na križ. Bila je to ono vrijeme najteža i najsramotnija smrt. Zate, Isuse, taj križ nije bio samo ono drvo na kojem ćeš pribijen visjeti i umreti. Križ je za tebe bio cijelo tvoj mukotrpni život koji sada na tom drvetu križa želiš žrtvovati iz ljubavi prema Otcu za naše spasenje.
Križ je tvoj znak za najdublje poniženje, najviše i najvišeg uzvišenja. Od toga časa svi naši križevi, pa i oni najteži, postali su lakši. Pokazao si nam primjerom temeljno svoje životno načelo. Ko ne uzme križa svoga i ne pođe za mnom, nije mene dostojan. U tisućama naših ljudi koji su ovdje u proljeće 1945. godine vraćajući se iz Blajburga pobijeni, bez suda i bez dokaza krivnje. Vraćajući se i ti si ovdje nastavio i nositi križ svoj, da i njima i po njihovom preteškom križu podareš život vječni. Zagrebački nadbiskup kardinal Franjo Kuharić rekao je 9. lipnja 1991. u Macelju na grobištu Lijepa Bukva. Ljubav prema Bogu i ljubav prema svakom čovjeku mora biti naše uvjerenje i naš život. Zato ne smije se dogoditi da učinimo nasilje protiv bilo čijeg života, prava, imetka i dostojanstva. Gospodine, koji si uzeo na sebe sve križeve svijeta, daj svima nama da živimo u miru i ljubavi sa svim ljudima i da dopusti da i jedan čovjek našim riječima i djelima bude krivo optužen ili što je još gore, da bude osuđen i smaknut. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Treća postaja, Isus pada prvi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, Jer si po svojom svetom križu otkupio svijet. Prigodom 60. obljetnice Maceljskoga križnoga puta na godišnjoj spomen misiji 2005. godine zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić je rekao: valjalo bi konačno hrabro i iskreno zatvoriti tu stranicu povijesti, bez mržnje i želje za bilo kakvom osvetom. Jedinstveni smo u osudi svih zala koje su uzrokovali fašizam i nacizam, ali kad su u pitanju zločini komunističkog vremena, tu se vole primjenjivati neki drugi kriteriji. Žrtva je uvijek žrtva, ma tko ona bila, i zločin je uvijek zločin, ma tko ga učinio. Povijesni hrvatski antifašizam bez povijesnog hrvatskog antikomunizma zatvara se u ideologiju klasne mržnje i terora. Tu kardinal navodi velikog prijatelja Hrvata i Hrvatske, svetoga Ivana Pavla II. On je na Mariji Bistrici 1998. prigodom beatifikacije našeg nadbiskupa i mučenika kardinala Alojzija Stepinca rekao: u osobi se novoga blaženika spaja, da se tako izrazim, cjelokupna tragedija koja je pogodila hrvatsko pučanstvo i Europu tijekom ovoga stoljeća, obilježena trima velikim zlima: fašizmom, nacizmom i komunizmom. Gospodine Isuse Kriste, pod teretom svoga preteškog križa ti si premoren pao prvi put. Daj svima nama svoju milost da nas nijedan križ, ni naš osobni, ni naš narodni, ne shrva na putu života. Daj nam snage da se oslobodimo svake mržnje i zlih osjećaja zbog svih naših narodnih križeva i da svoje križeve nosimo strpljivo, s ljubavlju i oduševljeno. Amen.
Smiluj nam se, Gospodine. Četvrta postaja, Isus susreće svoju svetu majku. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Sine, reci mi tko te na ovaj križni put? Tko li te izrani, tko te popljuva, tko li te trnjem okruni? Upita Marija Isusa. A Isus odgovara, Marijo, Izaija već davno napisao. Poput ovaca svi smo mi lutali i svaki je svojim hodio putem. A Gospod je svalio na mene bezakonje sviju. Za grijehe naše probodoše njega, za opačine naše njega satriješe. Njegove nas rane iscijeliše. Svima nama, Isusovim vjernicima, ali i svim ljudima Marija želi biti majka. Kolike su žene onih dana 1945. ostale bez muževa, koliko je djevojaka ostalo bez svojih zaručnika, koliko li pak djece bez svojih očeva, a koliko li se djece imalo roditi bez sklopljenih brakova koji su ovdje o duhovima 1945. razvrgnuti i u ova grobišta zakopani. Sada je čas da nam se pridružiš, Marijo. Sada je čas da i mi na ovom križnom putu s Marijom pratimo Isusa Krista. Sada je čas da iskupimo grijehe svijeta, pa da nikome više, ni jednome čovjeku, drugi čovjek ne propast, nego svi krsnuće. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Koji čovjek ne bi plako, majku Božju videć tako, utjesko bi toliko. Peta postaja, Šimon Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. U evanđelskim izvještajima čitamo: pošto Isusa izrugaše, svukoše mu plašt, obukoše mu njegove haljine, te ga odvedoše da ga razapnu. Izlazeći, nađoše nekog čovjeka Cirenca imenom Šimona i prisiliše ga da mu ponese križ. Isuse, ti si iznemogao pod svojim križem, ne možeš dalje. Stoga vojnici koji su te gonili nađoše Šimona Cirenca koji se svraćao s polja i prisiliše ga da ti jedno vrijeme nosiš križ. Najprije priseljen, a onda sve više drage volje. Poslije je imao 2 sina, Aleksandra i Rufa, koji su bili kršćani. Ti jedini znadeš, Gospodine Isuse, kako su ovdje u Maceljskoj šumi i na mnogim drugim mjestima 1945. ljudi išli u smrt. No za neke i mi znamo da su se zagrlili i zajednički. Očito s tobom zagrljeni, pošli su u bezdušnu smrt. S druge pak strane, one Božje, čekao si ih ti s oproštenjem svih grijeha i ulaznicom u vječno blaženstvo u tvoj raj. Rekao si jednoga dana u svojoj propovjedi: što god ste učinili jednome od moje najmanje braće, meni ste učinili. Na svom putu križa nismo sami. Krist je s nama te ide pred nama noseći svoj križ. Hvala ti, Isuse, što si bio i s onima koji su ovdje mučeni i pobijeni.
daj nama snage da kroz svoje križeve prispijemo k tebi i budemo zauvijek s tobom. Smiluj nam se, Gospodine. Šesta postaja, Veronika pruža Isusu rubac. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Među ženama što su pratile Isusa na križnom putu, nalazila se jedna osobito sućušna žena. Ona se zagleda u lice Kristovo, sve izranjeno i krvlju obliveno, i pruži mu svoj rubac. Isus zahvalno primi njezin rubac i otare svoje nagrđeno lice. Trag toga lica osta na njezinu rupcu. Bila je to sveta Veronika, koja po tom čudu dobi svoje značajno ime, Vera Ikon, pravo lice Kristovo. Kroz cijeli srednji vijek častio se Veronike rubac u bazilici Svetog Petra u Rimu. I Dante u svom raju ocrtava hodočasnika iz Hrvatske kako se u čudu pita: kakvo li je bilo tvoje lice, Isuse? Papa Pavao VI, zaključujući drugi Vatikanski koncil, reče: u licu svakoga čovjeka, osobito kad je prozirno od suza i bolova, moramo prepoznati lice Kristovo. Da bi se upoznalo Boga, treba prepoznati čovjeka. U one dane godine 1945. o duhovima, ovdje su hrabre i odvažne žene, potaknute za pomaganjima nesretnika u vagonima, na više načina pokušavale ovim izmučenim ljudima potajice donijeti čašu vode ili malo kruha. No nemilosrdne su ih stražari silom udaljavali da im ne iskažu svoje milosrđe. Kakvo je bilo lice onih tisuća i tisuća Hrvata, izmučenih i pobijenih onih mjeseci u svibnju, lipnju, srpnju 1945. Kakvim ih je sućutnim licem pratilo proslavljeno lice Kristovo s neba. Odrazujem li ja danas, dok sudjelujem na ovom križnom putu, odrazujem li ja lice Kristovo? Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Sedma postaja, Isus pada drugi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Nevina je žrtva svaki muž i žena, svaki mladić i djevojka, svako dijete i starac koji je ubijen samo zato što je pripadao svome narodu, jer je bio član svoje crkve ili jer je imao po svojoj savjesti političko vjerenje različito od ideologije i politike, oni koji su imali u ruci silu i moć, pa bez ikakve odgovornosti i samovoljno pošalju smrt koga se htjelo i koliko se htjelo. To je rekao nadbiskup zagrebački kardinal Bozanić 6. lipnja 2005. na ovome mjestu. I nastavio je: svaka nedužna žrtva, ona bilo kojemu narodu, bilo kojoj vjerskoj zajednici ili bilo kojem političkom uvjerenju, umorena bilo gdje i bilo kada, zaslužuje poštovanje i molitvu. Gospodine Isuse, na ovome križnom putu godine 1945. bilo je više onih koji zbog umora i gladi nisu mogli koracati i nastaviti svoj križni put prema Lepoj Bukvi ili Ilovcu.
Oni su u noći ubijeni nedaleko Pilane, Šavrić, u Đurmancu. Kako li su se obradovali nakon smrti Tvojoj dobroti i oproštenju? Daj nam, mili Isuse, da u svom životu i djelovanju uvijek ispunjavamo ono što je ovdje rekao naš kardinal Bozanić. Mi kršćani vjerujemo da je čovjek slika Božja i da su svi ljudi i narodi jednakoga dostojanstva pozvani od samoga Boga da žive u miru, slobodi, pravednosti i sigurnosti sa svojim neotuđivim pravima. Daj nam, Bože, da tu svoju živu vjeru uvijek ostvarujemo. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Gleda svoga milog Sina, ostavljenog sred gorčina, gdje se s dušom podijeli. 8. postaja. Isus tješi jeruzalemske žene. Klanjamo Ti se, Kriste, i blagoslivljamo Te. Jer si po svojom svetom križu otkupio svijet. Papa Ivan Pavao II. pisao je našem nadbiskupu kardinalu Franji Kuhariću 22. rujna 1984. prigodom 300. godišnjice našaša lika Majke Božje Bistričke. Obitelji vaših predaka odlikovale su se ljubavlju i velikodušnom otvorenošću prema životu i brojnom potomstvu. Iako su živjeli u težim i siromašnijim vremenima od sadašnjih, ne dopustite da među vama prevlada sebičnost i kultura smrti. Zemlja pripada živima, a ne mrtvima i nerođenima. Božji blagoslov silazi na narode koji velikodušno surađuju u njegovom naumu. A prigodom svečanog ukopa maceljskih žrtava 22. listopada 2005. godine ovdje je rečeno: pod dojmom strahota i zločina počinjenih u Maceljskoj gori treba istini pogledati u oči i biti svjestan da su tada nestale čitave generacije hrvatskih mladića i da su pravu kad danas govorimo o tri Hrvatske: domovinskoj Hrvatskoj, iseljenoj Hrvatskoj i nerođenoj Hrvatskoj. A u svojoj prvoj maceljskoj propovjedi 9. lipnja 1991. kardinal Kuharić je rekao: časteći spomen svih nedužnih žrtava, sjetimo se nepovredivosti i dostojanstva života svakog ljudskog bića i molimo milosrđe Božje da se više nikada ne dogodi što se događalo u prošlosti. Molimo da se više ne događaju nasilja nad najnedužnijim i najnemoćnijim ljudskim bićima, a to su nerođeni, skriveni pod srce majki. Strašno što ta umorstva još uvijek traju i možemo kazati desetkuju naš narod. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. Prelo milja slatka mati, pomni gorku osjećati, daj da s tobom procvili. 9. postaja. Isus pada treći put pod križem. Klanjamo Ti se, Kriste, i blagoslivljamo Te. Jer si po svojom svetom križu otkupio svijet. Naš je kardinal Bozanić 6. lipnja 2005. godine ovdje izrekao ove važne riječi. S ovog mjesta, obilježenog patnjom brojnih žrtava i mržnjom krvnika, želim poručiti da u ovoj zemlji, u Hrvatskoj i u ovome narodu ima toliko dobrih ljudi i toliko dobrih mogućnosti da svi skupa imamo pravo s nadom i optimizmom gledati u budućnost.
Ne smijemo dopustiti da naš vidokrug budućnosti bude sužen i oslikan mračnim bojama, niti pak zasnovan jedino na nečijim izvješćima i procjenama. Ovo je trenutak kad bi našom domovinom snažno trebalo odjekivati ona Kristova riječ, tako draga Ivanu Pavlu II. Ne bojte se, narode moj, ne bojte se. Gospodine, daj da svi mi koji smo nakon više od 60 godina došli ovamo postanemo živi graditelji boljeg i ljepšeg svijeta. Daj nam da ostvarujemo ono što nam je isti Ivan Pavao II. Rekao u Osijeku 2003. godine. Dragi vjernici, svjetovnjaci, muževi i žene, pozvani ste preuzeti na sebe dio odgovornosti za život crkvenih zajednica kojima pripadate. Lice župa koji su mjestu prihvaćanja i poslanja ovisi također o vama. Vi ste dionici Kristove svećeničke, proročke i kraljevske službe, te obogaćeni darovima duha i osposobljeni za svoj doprinos na području bogoštuvlja i vjerske pouke, te u promaknuću raznovrsnih misijskih i karitativnih djela. Ne obeshrabrite se pred složenošću prilika. U molitvi tražite ishodište svake apostolske snage, iz evanđelja crpite svjetlost koja će ravnati vašim koracima. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Neka ljubav srca moga gori sve za Krista Boga, da mu uspeh omili. 10. postaja Isusa svlače. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Sveti Ivan u svom evanđelju opisuje ovaj golgotski prizor. Vojnici poštara zapeše Isusa, uzeše njegove haljine i razdijeliše ih na 4 dijela, svakome vojniku po dio. A uzeše i donju haljinu koja bijaše nešivena, otkana u komadu od ozgor do dolje. Rekoše zato među sobom, ne derimo je, nego bacimo za nju kocku, pa komu dopadne, da se ispuni pismo koje veli. Razdijeliše među se haljine svoje, a za odjeću moju baciše kocku. Promotrimo u duhu ovaj čas, kada su krvnici mnogima ovdje mučenima i ubijenima skidali odijelo, osobito svećeničko i redovničko, te su ih gole ubijali i predavali zemlji. Što li su sve ljudi kadri staviti na kocku? Postoji li još koja na svijetu vrijednost koja nije obezvrijeđena? Čast koja do sada još nije obeščašćena? Ovdje u Maceljskoj šumi na to pitanje odgovaraju 1163 žrtve izvađene iz 23 jame i još više one 1000 koji počivaju po maceljskim grobištima. Poslušajmo ozbiljne opomene svetoga Pavla. Bježite od bludnosti, ili zar ne znate, tijelo je vaše hram Duha Svetoga. Proslavite Boga u tijelu svome. Ovdje je ljubav prema bližnjemu bila na 1000 načina obezvrijeđena, a život bližnjega nije ništa vrijedio. Daj nam, Gospodine Isuse, da cijenimo život jedni drugih i da uvijek imamo na pameti one Tvoje riječi. Što koristi čovjeku da sav svijet stegne, a dušu svoju izgubi? Smiluj nam se, Gospodine. Jedanaesta postaja Isusa pribijaju na križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po
Slušajmo čekiće koji zabijaju čavle u ruke i noge Isusove. Tijelo najviše trpi, srce najteže osjeća. Klanjam se, Isuse, tvojim pregorkim bolima i razmišljam o 7 riječi koje su evanđelisti zabilježili iz tvoje muke. Prva riječ: Bože moj, zašto si me ostavio? To je bila najdublja Isusova bol. Uvijek jedinstveno povezan sa svojim nebeskim Ocem, ovog se časa osjetio zapuštenim i od svoga nebeskog Oca. Osjetio je načas svu strahotu paklenih muka. Po križu i zapuštenosti svojoj oslobodi nas, Gospodine. Druga riječ: Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Isuse, i u ovoj svojoj noći duše, u krajnjim i posljednjim mukama, ti misliš na nas, ti moliš za nas, za sve nas grešnike. Tu molitvu, Oče, oprosti im, mi ovdje danas molimo za sve koji su ovdje mučeni i bešćutno u jame zatrpani. Ali molimo i za njihove krvnike koji su bili izvršitelji ovoga zla, da se bar prije svoje smrti pokaju i izuste riječ oprosti. Treća riječ: zaista, zaista ti kažem, još danas bit ćeš sa mnom u raju. Kakvu si lijepu dušu stvorio onome svome desnom razbojniku dok te molio. Isuse, sjeti me se kada dođeš u svoje kraljevstvo. Ti od neprijatelja raspeti i od prijatelja napušteni, htio si da ti na križu bude prijatelj jedan razbojnik. Molimo te za sve naše pokojnike, ali baš za sve. Oče, hoću da i oni koje si mi dao budu gdje sam ja, da ljubav kojom si ti mene ljubio bude u njima i ja u njima zauvijek. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Dvanaesta postaja: Isus umire na križu. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Isus s križa nagovara svoju majku: ženo, evo ti sina. A svetom Ivanu, koji mu je jedini od apostola ostao vjeran do smrti, evo ti majke. To je, Isuse, tvoj testament. Ti svoju majku darivaš za majku svim svojim vjernicima. U majčinsku ljubav tvoje majke mi danas stavljamo sve ovdje u Maceljskim šumama pokopane, a s njima i sami sebe. Peta riječ: žedan sam. To je fizička tvoja žeđ, ali nadasve žeđ za našim obraćanjem i žeđ za Bogom. Daj da i mi ovdje osjetimo tu žeđ riječima psalmista: žedna mi je duša Boga, Boga živoga, o kada ću doći lice Božje gledati. Šesta riječ: Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. U toj se riječi smiruju sve boli tvoga velikog petka, sve tvoje trpljenje od jaslica do Golgote. Ovdje u Maceljskoj šumi ti si razumio i zadnja izdahnuća svih naših hrvatskih mučenika. Ti ćeš razumjeti i naša izdahnuća kada se približi posljednji čas našega života. Sedma riječ: svršeno je. O da, Isuse, ti u času svoje smrti dovršavaš sve što je tebi za naše spasenje u Svetom pismu napisano. O duhovima 1945. godine, u svibnju i lipnju, ovdje je dovršena muka tolikih mladih ljudi, Hrvata, bez suda i bez dokazane krivnje.
Daj njima i nama, Gospodine Isuse, da nam zemaljski svršetak bude početak blažene vječnosti. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Trinaesta postaja Isusa polažu majici u krilo. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Sada nastupa čas pijeteta i vrhunske pobožne ljubavi. Evo što čitam u Evanđelju Svetoga Luke. Čovjek imenom Josip iz Arimateje, koji iščekivaše kraljevstvo Božje, pristupi Pilatu i zaiska tijelo Isusovo. Zatim ga skine, povi u platno, položi u grob u koji ne bijaše još nitko pokopan. Kršćanska pobožnost tu malo zastaje. Između Isusa na križu i Isusa u grobu stavlja najprije mrtvog Isusa u Marijino krilo. Taj lik Majke Marije, žalosne Gospe, pijeta nadahnjuje kroz stoljeća tolike umjetnike od Michelangela pa do Dvořaka. Najljepša pjesma skladana u najljepšim glazbenim izrazima jest pjesma Jakoba Netodija Stabat Mater. Stala plaćuć tužna mati, gledala je kako pati sin joj na križ uzdignut. Dušom njenom razboljenom, rastuženom, ražaljenom, prolazio mačje ljud. Kad mi dođuć smrtni časi, Kriste Bože, nek me spasi, majke tvoje zagovor. Kad mi zemlja tijelo primi, dušu onda uzmi ti mi u nebeski blažen dvor. Kolike su žene, majke, sestre, zaručnice našle utjehu i obnovljenu hrabrost u toj majci bola. Usprkos smrti koja je nemilo haračila i ovdje u Maceljskoj dolini i Gorju, nastaviše svoj poziv da budu nove Eve, majke živih. Smiluj nam se, Gospodine. Četrnaesta postaja Isusa polažu u grob. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Na Isusovu grobu čujmo što progovara naš blagopokojni kardinal Franjo Kukarić u Lepoj Bukvi 1991. Braćo i sestre, kršćanska nada prožima naše misli i naše osjećaje na ovim grobovima, na grobu svake nevine žrtve. Kršćanska nada nas učvršćuje u slobodi sinova Božji. Tko ljubi, taj je slobodan, jer Bog prebiva u čistu srcu. Osluhnimo kakvu poruku upućuju duše pokojnika s kojima se povezujemo u ovoj Euharistiji. Njihova poruka iz vječnosti je poruka opraštanja, pomirenja, mira i ljubavi. Bila bi najteža uvreda za njih kad bi ih netko zlorabio da u njihovo ime potiče na osvetu, da na račun njihove žrtve sije osvetu. To bi bila najtamnija ljaga na njihovu spomenu. Onima koji su u zabludi svoje savjesti skrivili njihovu smrt, ako su preminuli s ovoga svijeta, sudio je pravedni Bog. Ako ima još živih, molimo za njih da se pokaju i da im milosrdni Bog oprosti. Tako je Isus molio na križu. Isuse, ti nisi imao svoga groba, stavili su te u grob Josipa Arimatejskog. Ovdje su još mnogi grobovi i jame sakrivene.
nemaju ni križa ni znamena. Daj nam ljubav i poštovanja, Isuse, da svaki grob dostojno obilježimo i svoje hrvatske mučenike nikada ne zaboravimo. I molimo s našim kardinalom Kuharićem za obraćenje i mir domovine, svih ljudi i svih naroda. Ako se oslobodimo grijeha, vjerujemo u pobjedu dobra, u pobjedu mira, slobode i ljubavi. Zato mole s nama svi nebeski spašenici, zajedno s presvetom Bogorodicom i našom majkom Marijom. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Hrište Bože, nek me spasi, majke Tvoje zagovor. 15. postaja. Isus je slavno uskrsnuo. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Što tražite živoga među mrtvima? Pitao je anđeo Gospodnji na Isusovu grobu svete žene, ono prvo uskrsno jutro. Nakon neopisive tragedije prvoga velikog petka, Isus je treći dan ustao slavan iz groba i 40 dana ukazivao svojim učenicima. Tada je uzašao na nebo, a anđeli su hrabrili apostola i prvu crkvu. Galilejci, što stojite i gledate u nebo? Ovo Isus koji je od vas uznesen na nebo, isto će tako doći kao što ste vidjeli da odlazi na nebo. To je posljednja riječ našega vjerovanja, što ga svake nedelje ispovjedamo u svetoj misi. I iščekujemo uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Tu svoju vjeru mi kršćani nosimo ne samo za se, nego i za sve ljude. Čovjek je biće koje jedanput umire, a dva put se rađa. Stoga je 6. lipnja 2006. ovdje rekao biskup Valentin Pozaić: iz ljubavi i na poticaj prema svim žrtvama svih boja totalitarnih režima dužni smo živjeti i stvarati novi, bolji svijet. Svijet blagdana duhova, svijet bogoljublja i čovjekoljublja, svijet domoljublja i solidarnosti. Dužni smo stvarati svetu Hrvatsku u kojoj će cvasti civilizacija ljubavi i kultura života, živući svetopisamsku poruku. Život biraj, budućnost biraj, neka lijepa naša bude Croatia Sacra, sveta Hrvatska. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Prigodom blagoslova ove spomen crkve muke Isusove 3. lipnja 2007. godine rekao je varaždinski biskup Josip Mrzljak: na ovome mjestu kršćani će neprestano zazivati duha istine i moliti ga da ih uputi u svu istinu, u istinu o Bogu i čovjeku, jer što smo bliže Bogu, bliže smo čovjeku. I danas na ovome mjestu želimo razmišljati i govoriti upravo iz ljubavi koja nam je darovana. Više nego igdje potrebna nam je ovdje ljubav, potrebna nam je vjera, jer po vjeri imamo pristup Bogu. I kao što nam je poručio kardinal Kuharić za prvog posjeta Maceljskom grobištu, nećemo otići s ovih grobišta ni ogorčeni, ni srditi, ni otrovani bilo kakvim zlim osjećajem.
otići ćemo pripravni da svakome pružimo ruku pomirnicu koji je želi prihvatiti. Molitvom i ljubavlju ćemo obuhvatiti sve ljude da milosrdni Bog u svome smilovanju zalogom Kristove krvi i krvi tolikih nevinih žrtava podari mir i sigurnost našim srcima, našim prostorima, hrvatskom narodu i svim narodima koji nas okružuju. Čistom dušom molimo za dar slobode u kojoj će biti svi sigurni, svi poštovani, svi prijateljstvom povezani, da svi živimo život dostojan naše kršćanske civilizacije. Neka nas danas i uvijek nadahnjuju riječi uklesane na ovoj najvećoj grobnici naše Hrvatske. Kada mi trava prekrije grob, majko, ne plači mi ti. Pamti da Hrvatska neće biti rob, nit će je nestati. Nije umro onaj koji je pokopan, on je samo daleko od nas. Umro je koji je zaboravljen. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga.